napokon dobile zube. Korupcija HR. Lijep pozdrav poštovani slušatelji u prvoj ovogodišnjoj emisiji Korupcija HR. Dakako, vama, a i sebi želimo što manje susreta s korupcijom, sivom ekonomijom, radom na crno i nenamjenskom potrošnjom u 2010. godini, pa makar to značilo i teže pronalaženje tema za našu vrlo slušanu emisiju. Za danas smo vam pripremili priču koja je obišla svijet. Naime, govorimo o nenamjenskom trošenju čak 100.000 kuna u osnovnoj školi Petra Zrinskog u Šenkovcu, i to na zaštitu od uroka i negativne energije. Ostanite s nama i poslušajte što nam je o ovom bizarnom slučaju ispričao profesor povijesti Miljenko Hajdarović, koji je aferu Atlanta i iznio u javnost. Korupcija HR. 460 učenika osnovne škole Petra Zrinskog u Šenkovcu pokraj Čakovca potpuno su sigurni od sotonističke energije, a ne trebaju strahovati ni od uroka i vampira. Što više, na području škole su neutralizirana sva biološki štetna geofizička i svemirsko-magnetska zračenja koja bi mogla smetati učenicima na nastavi. No to nije sve. Učiteljice bi uskoro mogle osjetiti poraz grudiju, dok bi neki nastavnici uskoro mogli odbaciti Viagru, i sve to zahvaljujući ravnateljici Zvezdani Treska, koja je na 10 mjesta po školi dala ugraditi takozvane bioenergatore Atlanta, na koje je potrošila, isprva se činilo, 69.000 školskih kuna, no inspekcija je pokazala da je taj iznos znatno veći, čak 100.000 kuna. Sve je to nekoliko dana prije Božića nadležno ministarstvu i županiji prijavio profesor povijesti Miljenko Hajdarović. Cijela je ta priča počela prije nekih godinu dana, kada smo kolega i ja slučajno postali dio komisije za inventuru. I kako smo radili inventuru, onda smo otkrili u toj inventurnoj listi neke nerazumljive stavke, nekakvi energo-ekološki aparati, i onda smo povezali da su to stvari, te stvari koje su zalepljene ili zašarafljene za pod. Vidjeli smo kakvim se iznosima radi i onda smo tijekom godine pokušavali krenuti prema institucijama, objasniti o čemu se radi, ali kao što ste i sami vidjeli, sve je postalo javno tek nakon članka u Večernjem listu. Ravnateljica je, pokazalo se, u nekoliko navrata kupovala od tvrtke DNB čudnovate naprave, čime je riješen misterij okruglih predmeta koje su djelatnici škole u protekle 3 godine primijetili na podovima zbornice, u uredu ravnateljice i u pojedinim učionicama. Pa sam onda stupio u kontakt sa tim, nazovimo ga izumiteljom, pa mi on malo objasnio, pa sam gledao njegovu internet stranicu i onda mi je sve postalo jasno da se radi o potpuno nekakvim čudnim stvarima kojima definitivno nije mjesto u školi. Učenicima ili roditeljima nitko ništa nije rekao, a da se to obavilo u tajnosti svjedoči i to da su te stvari ugrađene na pod i u većini slučajeva ispod ormara. Ravnateljica Treska, kaže Hajdarović, o takozvanim Atlantama nije htjela razgovarati, pa je o svemu izvijestio predsjednika školskog odbora. Zbog izostanka bilo kakve reakcije na slučaj je upozorio resorno ministarstvo i županiju. O svemu je kroz pisanje basni progovorio i na svojem blogu hajdarović.com. Nakon toga priča je postala brojem 1 u rubrikama, vjerovali ili ne, domaćih, ali i stranih medija. Iako sve zvuči pomalo zabavno, Hajdarović upozorava da je stanje puno ozbiljnije. U školi ima puno djelatnika koji koriste svoje osobne stvari poput kompjutera, projektora, kuhinskih lonaca, da budemo potpuno iskreni, recimo za kemiju ili biologiju moraju profesorice nositi svoje stvari koje koriste u kuhinji. I onda kad smo vidjeli koliki iznos novaca je potrošen na komad plastike, to je bilo stvarno nenormalno zašutjeti. Doduše, većina kolega se boji zbog toga jer je stvarno u školi postoji veliki pritisak od strane ravnateljice i nitko nije htio o tome javno govoriti. Trenutak objave je možda i dobro izabran, priča naš sugovornik, jer je priča objavljena na samom kraju polugodišta, pa su tako izbjegnute veće napetosti u zbornici. Tako da sam u biti ja izbjegao nekakve možda komentare o školi ili možda neke veće pritiske. Jedino što su uspjeli posljednji dan škole malo odglumiti nekakvo radničko vijeće gdje se u stvari većina kolega ogradila od mojih istupa. Ne bih baš niti previše to želio komentirati u kakvom ozračju je to bilo takav zaključak donešeni, ali nadam se da će sad ipak učitelji, kad su vidjeli o čemu se sve radi, promijeniti mišljenje, da zaštite i svoj dignitet. Korupcija HR.
Ravnateljica škole, sada već popularno zvane Šenkovečki Hogwarts, održala je konferenciju za medije na kojoj je objasnila novinarima da je ona žena ispred svojeg vremena. Djelatnike škole je tako odlučila zaštititi od geopatogenog zračenja i sama je, kaže, treska krhkog zdravlja, a u školi je bilo i mnogo oboljelih od karcinoma. Uzrok vidi u jako lošem terenu na kojem je škola sagrađena. U pomoć je priskočio i čovjek od struke, radiestezist i inovator Darko Maltar, koji je osobno izmjerio štetna zračenja i ponudio konkretna rješenja u obliku 12 uređaja koje je razmjestio po cijeloj školi. Za tu je uslugu isprva zaračunao 69.000 kuna, što potvrđuje i sama ravnateljica, koja nije žalila novca jer su, kaže, djeca naša budućnost. Sam Maltar tvrdi da se uređaji mogu ugraditi na mjesta zračenja takozvane negativne G energije, kao što su grobovi, masovne grobnice, kuće koje pamte, mjesta crne magije, zatvori, a eto i škole gdje jaku G energiju koju donose učenici u svojim aurama od kuće pretvaraju u pozitivnu energiju. Na taj način, kaže Maltar, spriječena agresivnost među djecom, ali i poremećaj u ponašanju. Usprkos svemu, škola i dalje bilježi slučajeve vršnjačkog nasilja, a pojedini učenici u školu dolaze i s hladnim naoružanjem. Toliko u prvom dijelu naše emisije. Ostanite s nama i u drugom dijelu poslušajte što nam je još ispričao naš današnji gost, zviždač iz Šenkovečke osnovne škole Miljenko Hajdarović. Korupcija HR. Korupcija HR. Dobrodošli u drugi dio emisije Korupcija HR. Za one koji su nam se tek sada pridružili, kažemo da danas razgovaramo s profesorom povijesti Šenkovečke osnovne škole Petar Zrinski Miljenkom Hajdarovićem. On je nadležnima prijavio ravnateljicu Zvezdanu Treska zbog trošenja 100.000 školskih kuna na uređaje protiv patogenih zračenja i uroka, a koji nisu predviđeni niti jednim nastavnim, ali ni zdravstvenim programom. Cijeli ovaj slučaj je nedvojbeno školi znatno oštetio ugled. Korupcija HR. Prije investiranja u ezoterijske uređaje ravnateljica Treska nije provjeravala njihovu učinkovitost. Smatrala je da zatim nema potrebe jer izumitelj Maltar, od kojeg ih je kupila, ima certifikat HUPED-a, Hrvatskog udruženja za prirodnu, energetsku i duhovnu medicinu iz Zagreba. Na stranu što se radi o organizaciji koju ne podupire niti jedna znanstvena institucija, dolazimo do problema uvođenja paraznanosti u škole. Poželi li ravnateljica kao predmete u školu uvesti tarot ili hipnozu i parapsihološke fenomene, literaturu također može pronaći u HUPED-ovoj ponudi. Mislim da postoje propisani programi kod svih predmeta, kod mojih predmeta povijesti, kod biologije, kod fizike, gdje se bavimo striktnom znanošću. Znači ne bavimo se niti bioenergijom, niti crnom magijom, niti ne znam čime. Mislim da definitivno tome nije mjesto u školi, a i ako se probalo to uvesti u školu, onda se trebalo tražiti i mišljenje svih nadležnih i roditelja, učitelja, učenika, svih apsolutno. Roditelji su, kaže Hajdarović, do sada bili upoznati samo s malim djelićima ove priče, a sada su očekivano ogorčeni i podržavaju ga u razotkrivanju korupcije u Šenkovečkoj osnovnoj školi. Ravnateljica Treska, sada već na internetu znana kao istjerivačica vampira, je ipak uzvratila optužbama. Radi se, tvrdi, o političkoj smicalici, unatoč činjenici da je priznala kupnju spornih Atlanti. Ali ravnateljica je isto visoko pozicionirana članica trenutno vladajuće hrvatske stranke, ali političko razmišljanje, mislim da je to i ustavom garantirano pravo svakog pojedinca da ima svoje političko mišljenje. I to nema veze sa školom. Priča će nesumnjivo dobiti nastavak već početkom tjedna kada počinje drugo polugodište i kada se nastavnici i učenici vrate u jedinu hrvatsku školu, sigurnu od vampira i uroka. Ne znam kako će se situacija razviti, ali ja mislim da će institucije napraviti sve što moraju i da nakon ovih stvari koje su otkrivene da ravnateljica jednostavno mora odustati od svoje pozicije. Ja mislim da će se onda i kolege u zbornici opustiti i više se moći posvetiti svom radu i učenicima i da će škola svakako prosperirati u budućnosti. Dakako i dalje ćemo pratiti što se događa u Šenkovečkom Hogwartsu, no nekako vjerujemo da će ova priča ipak imati sretan kraj, te da će se školski novci umjesto na uroke i magiju u budućnosti trošiti na školsku opremu i potrepštine. I da ne bude dvojbi, o svemu smo htjeli porazgovarati sa ravnateljicom Zvezdanom Treska, no nije nam se javljala na telefonske pozive. Do kraja emisije ostaje nam čuti kako se Hrvatska u proteklom tjednu borila protiv korupcije.